More je nadahnuće mnogima. U mašti umjetnika ono ponekad pleše, pjeva, glumi. Gabriela Meštrović, Maštruko, okupila je prijatelje umjetnike upravo u priči o moru. Rođena sam na otoku, na Velom Drveniku kod Trogira i more mi je dok sam bila dijete bilo najdraža i najljepša igračka. A sada mi je more postalo pravi prijatelj, jedan iskreni, iskonski prijatelj. Uz more me vezuje to što sam odrasla uz more, rodila se blizu mora, živim blizu mora. Samo moru virujem, more liči. O Gabi mogu samo reći da je naša sjajna zvijezda, kazališta Lutaka, naša draga prijateljica i jedino, kao i ja, obožavam more, stvarno. Ej, Palunko, ako misliš da je to tvoja sreća, pokazat ću ti put do kralja morskoga. Inače, jedrim, lovim ribu, plovim po moru, od njega živim, tako da je tu negdje sazrela ta ideja. A onda, svi ovi ljudi koje sam ovdje dovela, koje sam sve tu okupila ovdje, sve su to prijatelji mora, kako ste i prije imali čuti. Tako da je to bio nekakav prirodan i lijepi morski slijed da napravimo ovaj jedan morskokaz i morskopjev. More moje, čame ne umori. Volite ga, poštujte ga, ljubite ga dušom svom. Tiho, neka spi, neka spi.